Doktorka Milena Varjačić iz Doma zdravlja u Mionici podsjetit će vas šta je to hiperglikemija, a šta hipoglikemija i koji su prvi simptomi. Ako mi kažemo da je hiperglikemija sve što je šećer koji se meri ujutru, dakle pre doručka veće od 7 milimola po litru, zato je jako važno da dođete kod svog lekara i da prvo što uradimo jeste ta analiza šećera ujutru ili našte pre doručka. Ukoliko je on veći od 7 u 2 neuzastopna dana, ukoliko se on meri, znači to pobuđuje sumnju ili može čak i da se postavi dijagnoza dijabetesa mellitusa. Takođe, u bilo koje doba dana, šta god da ste jeli, koliko god količinu hrane da ste uneli, šećer ne bi trebao da bude veći od 11,1 milimola po litru. I zato je takođe važno da imate merač glukoze kući, da proveravate šećer, da radite taj dnevni profil glikemije, kod koga postoji sumnja, kao što smo rekli, kod tih rizičnih grupa. Uglavnom. Hipoglikemija predstavlja stanje sniženog nivoa šećera u krvi ili glukoze u krvi. Sada različite su te referentne vrednosti, ali uglavnom sve što je ispod 3,3 milimola po litru mi smatramo hipoglikemijom. Najčešće se ona javlja kod osoba koje koriste insulin, tako da oni vrlo često uzmu veću dozu insulina nego što je potrebno ili uzmu veću dozu insulina i ne jedu kako treba nakon toga i onda dođe do sniženog nivoa glukoze u krvi. Takođe, kod nekih velikih preopterećenja, stresova, recimo, nekih teških, rigoroznih dijeta koje drže, vrlo često dođe do pada šećera. I tu je jako važno da prepoznamo simptome. Vrlo često to prođe neopaženo. To može da bude neko drhtanje, znači običan tremor ruku, može biti malaksalost, mučnina, sve nešto što bukvalno stalno neko osjeća. Zato u takvim trenucima treba izmeriti šećer i vidjeti da li je u pitanju hipoglikemija. A može kasnije doći do nekih težih oštećenja, recimo čak i dođe do kome.